Ja bih rekao da je ovo mali projekt i na neki način vrlo jednostavan i praktičan primjer ili dokaz inovacije. Znači, mala inovacija koja znači tehnologija s jedne strane, digitalni sadržaj sa druge strane, Silverlight je Microsoft kao software i imate na internetu Hrvatski arhiv. Imate na internetu hrvatsku građu, hrvatsku povijest. Znači, možete kod kuće sjediti i listati stare dokumente koji nemaju vrijednost, koliko su vrijedni i koji su nemoguće procijeniti važni za Hrvatsku i za hrvatsku baštinu i za nas kao državu. Možete to čitati, možete gledati, proučavati, povećavati. Znači, možete proučavati hrvatsku prošlost na internetu uz, ja bih rekao, vrlo interesantan i atraktivnu formu. I naravno, ja bih pozvao sve da malo bolje pogledaju i mogu naučiti nešto više o hrvatskoj povijesti na ovakav način iz svojih dnevnih boravaka i svojih radnih soba, tamo gdje god se nalaze, ili kada vam je dosadno možete i biti negdje na internet kafeu pa malo gledati što to Hrvatska je, što je bila i kako je to izgledalo nekada malo ranije i malo kasnije.